Dobar vam dan u vijestima TV1. Aktivan politički dan u Bosni i Hercegovini. Dvije stranačke konvencije, jedna sjednica glavnog odbora i jedno ujedinjenje. Predsjednik HDZ-a 1990 Martin Raguž i predsjednik Hrvatskog narodnog saveza Bosne i Hercegovine Drago Džambas potpisali su danas sporazum o integriranju u jedinstvenu političku stranku. Predsjednici su konstatirali visok stupanj podudarnosti kada je riječ o političkom djelovanju, stranačkim ciljevima i prioritetima. Na općim izborima 2014. stranke će nastupiti pod imenom HDZ 1990, što ne isključuje potrebu i mogućnost da se na pojedinim razinama vlasti i sa drugim strankama organiziraju izborne koalicije, navodi se u priopćenju Ureda za informiranje javnosti HDZ-a 1990. A simpatizeri i članovi Saveza za bolju budućnost iz cijele Bosne i Hercegovine okupili su se danas u Zenici. Tamo je održan stranački skup nazvan Uz narod. Lider Saveza za bolju budućnost, Fahrudin Radončić, pozvao je građane da na izborima u listopadu naprave izborni državni udar. Najviše kritika moglo se čuti na račun Socijaldemokratske partije, čiju je konvenciju pod nazivom Prvi koraci ka bolju budućnost Radončić nazvao strašnom i tragikomičnom, jer, kako kaže, prve korake ka boljoj budućnosti prave oni koji 25 godina vladaju zemljom. No, to nije bilo sve. Ima jedan predsjednik koji kaže SDP osvojio 17% vlasti i za toliko odgovara. Ali oni imaju 100% vlasti u federalnoj vladi, 100% vlasti u javnim preduzećima, energetskom resursu, 40% vlasti u državnoj vladi. Imaju 100% vlasti u kantonalnim i drugim vladama. Tako da ću ga korigovati. 17% se vjerovatno odnosi na procenat koji uzimaju njegovi ljudi u raznim poslovima. A konvenciju je u Sarajevu održala i Socijaldemokratska partija. Predstavljeni su dosadašnji rezultati i budući planovi. Partijski predsjednik Zlatko Lagumdžija kazao je da je pred SDP-om 200 dana ofanzive. Referirao se Lagumdžija i na optužbe iz Saveza za bolju budućnost, te priznao da je u proteklom periodu bilo grešaka. Jednoglasno smo krenuli, viš kako mi ovo ne ide, sa SDP-om. Dosta o njima. U Sarajevu je održana sjednica glavnog odbora stranke za Bosnu i Hercegovinu. Pod sloganom Bili smo u pravu, stranka za BiH predstavila je strategiju za funkcionalno upravljanje vojnom imovinom prema kojoj bi se nad ovim objektima uspostavilo centralizirano korporativno upravljanje. Korištenje bi bilo decentralizirano, a akcent je stavljen na ekonomsku isplativost i očuvanje vrijednosti vojne imovine za buduće generacije. Prema modelu koji je sačinila Stranka za Bosnu i Hercegovinu, vojna imovina bila bi stavljena u funkciju ekonomskog razvoja države. Prema modelu, zemlje kao što je BiH trebaju imati centralizovan sistem upravljanja, a decentralizovan sistem korištenja vojne imovine. Nema nikakve potrebe da se donosi neki poseban zakon kada je u pitanju perspektivna vojna imovina, nego da se samo nastavi sa knjiženjem 63 lokacije prema odluci predsjedništva. Ključni element te strategije jesu i očuvanje vrijednosti dijela državne imovine za potrebe budućih generacija, jednako tako i organizacija efikasnog, odnosno transparentnog korištenja i centralizacija upravljanja, a decentralizacija korištenja državne imovine. Model upravljanja državnom imovinom napravljen je po uzoru na zemlje okruženja i neke evropske zemlje i podrazumijeva uvođenje korporativnog upravljanja, a potom i uspostavljanje neophodnih državnih institucija koji bi rukovodili njima. Prvi korak između ostalog podrazumijeva registraciju, odnosno izradu sveobuhvatnog i centraliziranog registra državne imovine. Drugi korak svakako se tiče upotrebe državne imovine, vodeći naravno računa da neki oblici u portfoliju državne imovine donose prihode, a neki su netržišni, odnosno neprofitni oblici imovine. I treći korak naravno
donošenja odluke i o raspolaganju državnom imovinom na osnovu, dakle, svi procjena rukovodeći se isključivo ekonomskim kriterijima u odnosu prema imovini. Za dva dana u Srebrenici će biti i pismeno potvrđena odluka o ulasku na listu koalicije koju okuplja 1. mart za izbore u Republici Srpskoj, koja će okupiti pro-bosanski front na listi pod nazivom Domovina. Prije svega zbog borbe za institucionalnu diskriminaciju, za borbu protiv ugrožavanja ljudskih prava povratnika i za borbu protiv onih koji negiraju genocid u Srebrenici i sve ono što se dešavalo u periodu 1992. i 1995. a o tome su presuđivali i sudovi u Bosni i Hercegovini i sud u Hagu. Glavni odbor stranke za BiH najavio je da će na predstojećim izborima nastupiti pod sloganom Bili smo u pravu, te da podržavaju građanske plenume širom Bosne i Hercegovine, čiji stavovi odražavaju i stavove ove stranke. Na svečanoj ceremoniji u Sarajevu, bivšem članu predsjedništva SFRJ Bogiću Bogićeviću dodijeljen je počasni doktorat Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini. Priznanje mu je dodijeljeno između ostalog za izuzetan doprinos afirmaciji teritorijalne cjelovitosti integriteta Bosne i Hercegovine, za aktivnost na promociji mira te univerzalnih europskih vrijednosti među narodima i državama jugoistočne Europe, kao i stvaranje atmosfere o sigurnoj budućnosti u domovini Bosni i Hercegovini. Danas okupljeni su podsjetili na vjerojatno najvažniju sjednicu predsjedništva SFRJ koja je održana 12. ožujka 1991. godine. Tada se odlučivalo o uvođenju vanrednog stanja u SFRJ. Bogićević je glasao protiv. Ovo priznanje je meni neočekivana posljedica jednog svjesno odabranog, civilizovanog, antifašističkog stava i načina življenja koji sam dosljedno slijedio, štiteći svoj i obraz moje porodice i tradiciju svoje zemlje. Drukčije misliti, govoriti i djelovati nisam ni mogao ni znao. Ambasadori država članica NATO-a imenovali su bivšeg norveškog premijera Jensa Stoltenberga za novog glavnog tajnika alijanse. Jens Stoltenberg će na dužnost stupiti 1. listopada. Sadašnji glavni tajnik Anders Fogh Rasmussen ocijenio je da je Stoltenberg pravi izbor za čelnika NATO-a. 55-godišnjeg Stoltenberga, koji je gotovo 10 godina ukupno bio na čelu norveške vlade prije nego što je izgubio vlast na izborima prošlog septembra, podržavaju Sjedinjene Američke Države i Njemačka. Rasmussen, bivši premijer Danske, koji je stupio na čelo alijanse 2009. godine, trebalo bi da se povuče sa tog mjesta krajem septembra, nakon samita NATO-a koji će biti održan 4. i 5. septembra u Velsu. Novi generalni sekretar NATO-a Stoltenberg kao dijete je 3 godine živio u Beogradu, gdje je njegov otac Torvald bio ambasador Norveške u bivšoj Jugoslaviji od 1960. do 1963. Njegov otac ponovo se na Balkan i u bivšu Jugoslaviju vratio sredinom 90. godina kao mirovni posrednik UN-a za bivšu Jugoslaviju. Jens Stoltenberg se vratio u Srbiju u Beograd 2012. godine, kada se susreo sa svojim drugovima iz djetinjstva. Stoltenberg je uvijek bio odan saveznik NATO-a, koji je podržavao objavljivanje rata bivšeg američkog predsjednika Georgea Busha protiv terorizma poslije napada 11. septembra 2011. u Sjedinjenim Američkim Državama i također podržao odluku o slanju vojnika u Afganistan. Jens Stoltenberg je bio predsjednik norveške vlade početkom 2000. godine, a potom i od oktobra 2005. do oktobra 2013. godine. Glavni tajnik UN-a Ban Ki-moon izjavio je u Vijeću sigurnosti UN-a da bi mala iskrica u Ukrajini mogla uzrokovati veliki požar u toj zemlji. Tijekom svoga obraćanja kazao je da je potrebno pronaći diplomatsko rješenje, naglasivši kako je od zvaničnika Rusije i Ukrajine zatražio da preduzmu korake kako bi se otvorio politički dijalog. S druge strane, stalni predstavnik Rusije u UN-u Vitali Čurkin izjavio je kako Rusija sigurno neće intervenirati u Ukrajini. Također je bitno da kažem da mi je predsjednik Rusije Vladimir Putin dao garanciju da u Ukrajini neće biti nikakve vojne intervencije. UN će nastaviti da preduzima napore kako bi se postiglo diplomatsko rješenje između Ukrajine i Rusije.
A bivši svjetski bokserski prvak u teškoj kategoriji Vitali Kličko objavio je kako se povlači iz utrke za ukrajinskog predsjednika. Na kongresu stranke UDA, čiji je predsjednik, Kličko je najavio da se planira kandidirati za gradonačelnika Kijeva na izborima 25. svibnja. Na predsjedničkim izborima, koji se održavaju isti dan, podršku će dati biznismenu i bivšem ministru vanjskih poslova Petru Porošenku. Nakon zadnje borbe u ringu 2012. Kličko se uglavnom posvetio političkoj karijeri, a posljednjih je mjeseci bio iznimno aktivan u prosvjedima koji su doveli do svrgavanja predsjednika Viktora Janukovića. Mislim da bi predsjednik trebao biti čovjek koji ima najveću podršku naroda, osoba koja ima najveću šansu za pobjedom. Po mom mišljenju, to je Petro Porošenko. U Mostaru na Bišću polju danas je otvoren prodajni centar za gradnju i dom Bauwelt. Bauwelt je novo ime na BH tržištu, ali dobro poznata njemačka kvaliteta. Nakon Mostara, Bauwelt svoje vrata otvara i u Banja Luci. Riječ je o nekadašnjem prodajnom centru Obi, koji je sada dobio potpuno novi koncept. Bauwelt je poznata njemačka kvaliteta, od sada po vrlo povoljnim cijenama, dostupna i građanima BiH. Bauwelt centar za gradnju i dom, novo ime na našem tržištu, s konceptom Uradi sam, gdje možete pronaći sve što vam treba za vaš stan ili kuću, kao i sve potrebno za gradnju, obnovu, bilo da ste profesionalni majstor, bilo da vam je to hobi, ili samo želite biti sam svoj majstor i sami uljepšati prostor u kojem živite. Bauwelt je centar u kojem je na jednom mjestu moguće kupiti sve potrebno za gradnju i dom. Od građevinskog materijala, rasvjete, keramike i opreme za kupatila, mašina i alata za kuću i vrtnih garnitura, do širokog asortimana artikala za kućnu dekoraciju. Preko 40.000 artikala njemačke kvalitete nalazi se na 6.000 kvadratnih metara prodajnog prostora. Jedan neprikosnoveni kvalitet i garancija da će svaki kupac moći naći sve za svoje potrebe, ali želimo taj kvalitet, taj nivo, taj standard koji je vani, ajmo reći, svakodnevnica, omogućiti da i naši ljudi mogu u tome uživati, ali naravno po prilagođenim cijenama. Lijepe stvari volim kupiti, pogledat, i neka ima. Dolazimo posebno muž. Muž što često dođe, što mu god treba, sva što dođe ovdje. Brojni posjetitelji Bauwelta u Mostaru danas su imali priliku uživati u mnoštvu zabavnih sadržaja te nagradnih igara. U Bauwelt-u je zaposleno 130 radnika, a osim u Mostaru za 7 dana svoja vrata će otvoriti i u Banja Luci. Mostar, Sarajevo, Banja Luka i drugi gradovi u Bosni i Hercegovini večeras će se pridružiti svjetskim metropolama u Satu za planetu Zemlju, najvećoj globalnoj volonterskoj akciji koju već 8. godinu zaredom organizira Svjetska organizacija za zaštitu prirode. Iz ove organizacije pozivaju sve građane i poslovne subjekte da večeras u 20 sati 30 minuta ugase rasvjetu u svojim domovima i poslovnim zgradama i tako se pridruže ovoj najvećoj svjetskoj akciji.